Na spomendan svetog Nikole Tavelića, prvog hrvatskog kanoniziranog sveca, kardinal Josip Bozanić predstavio je svetu misu u Hrvatskom nacionalnom svetištu svetog Nikole Tavelića u Šibeniku. Prigodni pozdravni govor na početku euharistijskog slavlja izrekao je šibenski biskup Tomislav Rogić. Iščitavamo u životu svetog Nikole poziv na svetost svakome od nas, svakom vjerniku. Budite sveti jer sam svet ja. Njegov primjer neka svakom vjerniku osvjetli životni cilj, vječnost u Bogu. To danas molimo ovom svetom misom za svaku vjerničku dušu, čitav naš narod i cijelu crkvu po svem svijetu. Njegovom zagovoru predajemo i sadašnje nevolje, iskušenja naših dana, da po milosti Božjoj iz njih izađemo osnaženi vjerom i bolji ljudi i vjerodostojniji Kristovi vjernici. Kardinal Josip Bozanić u homiliji je među ostalim kazao kako današnja svetkovina svetog Nikole Tavelića u Krešimirovu gradu ima posebno značenje jer se odvija u jubilarnoj godini 50. obljetnice kanonizacije našeg sveca. Dragi vjernici, ova nam Euharistija, kako smo rekli, doziva usjećanje i obnavlja spomen na velebno slavlje u Rimu kada je dana 21. lipnja 1970. godine sveti papa Pavao VI kanonizirao prvog sveca iz hrvatskoga naroda. Bio je to dugo čekan, željen i izmoljen događaj koji će ostati nezaboravan u povijesti Katoličke crkve u Hrvatskoj. Sveti Nikola Tavelić kao prvi kanonizirani hrvatski svetac na neki način sažimlje plodove svetosti u našem narodu, sve od stoljeća sedmog. U svetome Nikolu Taveliću hrvatski je narod oduvijek pronalazio uzor istinske ljubavi prema Kristu i čovjeku. Njegov primjer može i nama danas biti putokaz prema svetosti, istakao je to u svome govoru nakon svete mise i fra Ivan Bradarić. Sveti budite jer ja sam svet, jer tako želimo i nastaviti rasti. Neka nas na tome putu, koji nije nimalo lak, uvijek prati zagovor svetog Nikole Tavelića. Monsignor Slavko Večerin zaređen je za subotičkog biskupa. Sveta misa proslavljena je u manjoj bazilici katedrale Svete Terezije Avilske u Subotici. Monsignor Večerin zaređen je po rukama zrenjaninskog nadbiskupa Ladislava Nemeta, koji mu je u homiliji kazao: "Nisi zaslužio dar blagodati koju danas primaš u posvećenju, nitko je od nas nije zaslužio. To je besplatan Boži dar. Taj dar se nadovezuje na tvoja dosadašnja iskustva, na tvoju osobnost i stoga Duh Sveti želi iznijeti do sada nepoznate i skrivene vrijednosti pomoću kojih trebaš služiti onima koji su ti povjereni. Tako im trebaš osigurati hod Kristovim putem." Dodao je kako dar milosti vrlo brzo postaje zadatak. Ovu blagodat ne primaš da bi je zadržao za sebe, već da živeći s njom služiš svome stadu, poručuje nadbiskup Nemet. Obilježena je 29. obljetnica pada Saborskog. Riječ je o herojskom mjestu i župi u Ogulinskom dekanatu koje je palo u neprijateljske ruke pobunjenih domaćih Srba Jugoslavenske narodne armije. Tom je prigodom svetu misu u župnoj crkvi svetog Ivana Nepomuka preslavio domaći župnik don Goran Antunović. "Danas se sjećamo onih koji su sve svoje dali za slobodu i uvijek se vraćamo na njihovu ludu ljubav za svoje obitelji, Saborsko i domovinu. Zasigurno bi zahtijevali da ne budemo neodgovorni prema domovini i da njihova žrtva urodi plodom. Najviše bi od nas tražili zajedništvo koje je danas teško živjeti. Nastavimo se ne oglušiti na njihov krik za domovinu", kazao je don Goran Antunović.
Održani su arhidijakonatski susreti trajne formacije svećenika Požeške biskupije. Vođeni su sukladno biskupijskom pastoralnom načelu u vrijeme pandemije koronavirusa ne dokidati nego prilagoditi. Susreti su bili posvećeni enciklici pape Franje Fratelli Tutti, Svi smo braća, instrukciji pastoralno obraćenje kongregacije za kler. Na susretu svećenika katedralnog arhidijakonata u Velikoj biskup Antun Škvorčević izrazio je radost što može biti s njima. Istakao je da okupljanjima trajne formacije svećenici svjedoče ponajprije međusobnu duhovnu blizinu utemeljenu u sakramentu svetoga reda i zajedničkom poslanju, koju nikakva fizička distanca, pa ni ona koju traži oprez od zaraze koronavirusom, ne može umanjiti. Kazao je kako papa Franjo u enciklici Fratelli Tutti podsjeća na mnogobrojne druge ugroze prisutne u čovječanstvu, koje nam priječe da bismo međusobno živjeli kao braća i sestre.